Mapex Tornado je početnički set koji uključuje sve što je potrebno za sviranje bubnjeva. Bubnjeve, stalke za činele, činele, bas pedalu, stolicu i palice. Bubnjevi su izrađeni od drveta topole i opremljeni Remo opnama. Standardna veličina uključuje veličine bubnjeva. 14, 12, 13, 16 i 22 inča. Fusion veličina pa 14, 10, 12, 14 i 20 inča. Set je dostupan u dvije boje, crvenoj i crnoj. Činele u kompletu prikladne su za vježbanje, ali bih ipak preporučio nadogradnju nakon nekog vremena.